Neki ljudi su tu bili uključeni u početku, ali sad smo, kako se mi kupamo tokom godine u hladnom tušu i sve, malo smo djecu uključili i nije ledeno tako. Nije i dobro. I tako, postižavajuće nakon novogodišnjeg slavlja i nakon sve hrane i svega što smo konzumirali sinoć. Šta ti znači jel te refreša malo kad uđeš? Kakav je osjećaj u glavi? Pa srce mi stane, ali dobro, fora je. Vani, unutra zapravo skoro ista temperatura. Je, a kod nas je zapravo toplo, pa dobro, da je negdje drugdje bi bilo loše, ali ovako je super. Kupanje da ljudima damo jedno rado. Ali samo malo, pogledajte malo ove kupače, ne znam sam ih pratio. Gledaj kuru, svi su nasmijali, svi su smiju. Vidi ove male. Koliko je danas ovdje? Pa mislim da je preko 40, morat ću izbrojati, nisam broja sa stopom, a nikad neće naći. 5-6 došli do naše 40, a što je još veći uspjeh dobili smo. Meni je to uspjeh da se razvijem u karijeru, da je sve mogu.